Eto, dragi naši, bilo nam je drago i lijepo se družiti s vama. Vidjeli ste prezentaciju. Vidjeli ste naše drago putovanje. Gdje smo, šta smo radili. I sad se odjavljujemo pa do sljedećeg videa. Idemo po Mališu. Ja još moram uzeti iz apoteke lijekove, jer mi danas ističe recept. Nisam ranije primijetila da sam dobila... Nisam ranije išla na e-građane da se budemo... Danas sam nekakav nalaz tražila, pa na kraju sam vidjela nešto što dobro da sam vidjela. Dobila sam tablete željeza, tako da moram to dignut da. I počet pit. I vidjet ćemo što će kuma prezentirati, što će malcu kupit. Što će on uopće napraviti, kakvi su njezini uvjeti za snimanje. Da. Za snimanje na našem kanalu. A do tada šerajte, lajkajte i molit ćemo lijepe komentare. Jesmo opet uočili, kao što smo rekli, neprimjerene. I to sve tako da malo ćemo voditi računa o izražavanju na našem kanalu. Do tada lijep pozdrav!